Ivan je puko jer mu je internet puko. A iza njega prolazi baba s kolačima. Ne daj babi s kolačima da prođe. Postani iskonovac i biraj tablet već od 39 kuna ili 50% popusta na Duo i Trio pakete prva 3 mjeseca. Iskon je dostupan diljem Hrvatske. Ivan urla na svog operatera. A iza njega prolazi baba s kolačima. Ne daj babi s kolačima da prođe. Postani iskonovac i biraj tablet već od 39 kuna ili 50% popusta na Duo i Trio pakete prva 3 mjeseca. Iskon je dostupan diljem Hrvatske. Ivan se nervira. A iza njega prolazi baba s kolačima. Ne daj babi s kolačima da prođe. Postani iskonovac i biraj tablet već od 39 kuna ili 50% popusta na Duo i Trio pakete prva 3 mjeseca. Iskon je dostupan diljem Hrvatske. Reci baba! Posjetitelji još jednog zagrebačkog buvljaka ovog su vikenda imali priliku uživati i razgledati različite drangulije. Brojni kreativci predstavili su uglavnom unikatan nakit izrađen od maštovitih materijala. Dobar dan, dobili ste Iskon i bako s kolačima. Ja sam stara, pa ću vas spojiti s ovim mladim ljudima koji će vam reći sve što vas zanima. Doviđenja! Postani iskonovac i uz najbolje pakete interneta, telefona i televizije biraj tablet već od 39 kuna ili 50% popusta na Duo i Trio pakete prva 3 mjeseca. Ne možeš se odlučiti? Pitaj babu s kolačima. Dijete moje, da ti budem iskrena, nemam pojma. Dušo draga, slušaj bako, uzmi tablet. Zlato moje, baka je stara, ona bi uzela popust. Cure moje, doći će dan kada ljudi neće juriti babe s kolačima, ali danas nije taj dan. Danas palimo pećnice i neka zrak zamiriše na cimet i najbolje pakete interneta, telefona i televizije. I zato, babe moje, Ne daj babi s kolačima da prođe. Postani iskonovac već za 1 kunu mjesečno. Miješaj! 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 Koliko jaja? 8 jaja, gospođo! Miješaj! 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 Koliko kuna? 1 kuna, gospođo! Miješaj! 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 Koliko jaja, Bojničej? 8 jaja, gospođo! Miješaj! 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 Stop!